I za vašu listu, odnosno za samoga sebe, ali možda više vezano za ove trendove u Europi, jačanje desnice, hoće li parlament skrenuti u desnu? Pa imam zapravo miješane osjećaje, da vam pravo kažem. Ja bih volio da se jednim dijelom potvrdi trend jačanja desnice, jer naprosto ti ljudi kada dođu u parlament zapravo pokazuju izuzetnu želju ne da ažuriraju europski projekt, a nama je to stalo, pogotovo na, kao još uvijek najmlađoj članici Europske unije, i ostaćemo vrlo dugo najmlađoj članici Europske unije. Oni bi umjesto ažuriranja, oni bi anulirali Europsku uniju. Ali već se sad pokazalo, evo, za neki dan će biti europski izbori, kako su se raslojili između sebe. Francuski desničari neće sa njemačkima. Naravno, neke linije podjela postoje i pored toga. Međutim, ja smatram, kao ne samo socijaldemokrat, nego kao demokrat, da sva politička razmišljanja i senzibiliteti koje ovoga trenutka postoje u Europi moraju naći svoje mjesto u Europskom parlamentu. Što se tiče, naravno, mojih ambicija, ja očekujem da posao kojeg sam napravio u ovom mandatu, ali jasno i prije njega, će biti dovoljan argument građanima Republike Hrvatske da mi ukažu povjerenje za još 5 godina predstavljanja Hrvatske. Za izjavu predsjednika Milanovića, koji je bio prije nekoliko mjeseci u Milni, pa je rekao da treba imovinsko-pravne odnose s objekata, kuća uz more, u mjestima rješavati, da država se, pošto ne može se naći vlasnici, da se država uknjiži, pa tek onda da vlasnici sami između sebe to rješavaju. Da na taj način da se puno brže rješavaju ti problemi. Pa kao Šibenčanin, u svakom slučaju, dobro sam upoznat sa blokadama s kojima se suočava svatko ko želi investirati, obnavljati neki objekt čiji nije vlasnik. I onda naravno znamo da bivši vlasnici ili vlasnici jednostavno nisu dostupni, to su ljudi koji su na sve 4 strane svijeta, i očito da postoji tu jedna karika koja nedostaje. I umjesto da ti objekti stoje u centrima naših mjesta desetljećima neobnovljeni, puni šikare i samoniklog bilja, ja se doista slažem da se mora pronaći neka vrsta zakonskog rješenja i mogućnosti da se ti objekti onima koji su za njih zainteresirani predaju ruke, uz naravno pravično obeštećenje vlasnika. Hvala.